Pozdravlju, odnosi na moj novi vlog My Custom Bike. Ja malo da ga snimimo, sam isto snimio odavno. Da vidite kao ovo sada, ovdje ne svijetli. Samo to da vidimo, malo ovako sprijede. Ovdje, torba, tu, boca za vodu, pumpa, to brane. Sva moguća oprema, ovdje mi je držač za muziku, zvučnik, svjetlo, brzina mjer, ne znam koliko je prešao, očistimo. Evo to moja kilometraža. To je, to. Prekidač je ovdje. Napravim ovoga ovdje, eto ga. To vidite. Dole je prekidač za kočnicu. To napravite malo. Preka pisana kočnicu. Tako. Ovdje je sada torba. Nema je Shimano mašinica. Pozadi, naprijed. Sada. To. Ovo je customizovano, sređeno i to je to. Vidimo se.